ekipa, dobrodošli. Danas radimo vježbe s bučicama. Ostanite sa mnom. Počućanj s odručenjem bučicama, zatim iskorak s predručenjem naizmjenično. Prilikom iskoraka pripazite na projekciju koljena ravno iznad stopala. Podizanje na poluprste s uzručenjem, lagani počućanj, zatim iskorak s odručenjem. Pripazite na poziciju koljena prilikom iskoraka, te na ravna leđa. Predručite, zatim istovremeno odručite lijevom i visoko odnožite. Pripazite da ne savijate noge u koljenu. Pripazite na koordinaciju ruku i nogu. Krećemo iz raskoračnog stava, zatim počućanj na lijevu nogu, te zibanje sa predručenjem. Naizmjenično ponovite vježbu na lijevoj i na desnoj nozi. Jumping jacks s naglaskom na duboki počućanj. Obavezno pripazite na koljena i ravna leđa. U počućnju radimo kružne pokrete u odručenju. Pripazite da su vam ruke u visini ramena. To bi bilo to od vježba s bučicama, a sljedeći put radimo vježbe iz stezanja. Ćao!